Da u Hrvatskoj kronično nedostaje liječnika, poznata je priča, ali da već godinama, iako se na to opetovano upozorava, niko ništa ne radi po tom pitanju, to je ono što podiže zabrinutost. Najveći problem u gotovo svim županijama imaju s obiteljskim liječnicima, kojih nedostaje oko 270. Odmah ih prati 105 ginekologa, a nedostaje i 84 pedijatra. Definitivno je problem sa doktorima, čak puno više sa medicinskim sestrama nego sa doktorima, ali jednim i drugim, pogotovo male sredine, otoci, Makarsko primorje, Hvar, Brač, Vis, Šolta, jednostavno su problematični, pogotovo u ljetnom periodu, u vrijeme godišnjih odmora, ako još se nekako bolovanje otvori, onda stvarno postaje problem osigura zamjenu u svim potrebnim ambulantama. Unatoč angažiranosti umirovljenika koji i dalje rade na pola radnog vremena, u primarnoj zdravstvenoj skrbi pacijenti ostaju bez pravovremene zdravstvene zaštite. Još uvijek nemamo problem za zapošljavanje za stalno, međutim za ove privremene zamjene, bilo za godišnji, bilo za bolovanja, u ljetnom periodu jednostavno postaje poprilično velik problem, tako da imamo situacija da jedna ambulanta pokriva dvije ambulante u varijanti nekakvog izvanrednog bolovanja, gdje jednostavno ne možemo osigurati fizičku zamjenu doktora ili medicinske sestre u tome trenutku. Osim liječnika obiteljske medicine, ginekologa i pedijatara, u Dalmaciji nedostaje i magistara biokemije, zbog čega je nedavno Imotski preoteo biokemičarku Metkoviću, a presudili su bolja plaća i uvjeti. Čak nije toliko problem u samoj specijalističkoj zdravstvenoj zaštiti, problem je u obiteljskoj medicini, pedijatriji i ginekologiji. Jednostavno mi nemamo pul doktora koji čekaju nezaposleni varijantu da će neko otvoriti bolovanje ili za pokrivanje godišnjih odmora. Mi jednostavno ako imamo u županiji 33 ginekologa, 33 ginekologa su i u varijanti kad neko ide na godišnji ili kad neko ide na bolovanje, onda ostatak kolega koji su u mreži moraju jednostavno pokriti i tu ambulantu kolege kojeg nema. U Vrgorcu muku muče s ginekološkom ambulantom, koji zbog nedostatka tima pokrivaju drugi ginekolozi, čak i privatnici. U sličnom problemu uskoro bi se mogla naći i ginekološka ordinacija u Makarskoj, a ništa bolje nije ni na otocima. Ovako, imali trajnog rješenja. Definitivno centralna država mora riješiti jedan veliki problem. A taj problem je da mladi ljudi nisu ničim posebno stimulirani da rade u malim sredinama koje nisu atraktivne i koje su na kraju krajeva i poprilično skupe za život. Vi ako mislite iznajmiti stan na otoku Hvaru, morate poprilično investirati u taj stan. Hvarani nemaju svog domicilnog kadra da mogu očekivati da će neko doći raditi, a država jednostavno, mladi kolega ima istu plaću, radio u centru Zagreba, centru Splita ili na Hvaru ili na Visu. I dok se taj detalj ne riješi, dotle ćemo mi imati ovakve probleme. Ujedno se na otvorene natječaje više javljaju liječnici iz Makedonije, Ukrajine i Poljske. Zato za naše mlade liječnike je na prvom mjestu ideja kako dobiti specijalizaciju, koju specijalizaciju i kako trajno riješiti, gdje trajno dobiti posao. Tako da jednostavno nisu pretjerano zainteresirani. Lokalne sredine i dalje sudjeluju sa tim. Tako općina Sučuraj, otok Brač, grad Makarska, oni jednostavno sufinanciraju deficitarni kadar, međutim to je sufinanciranje od mjeseca do mjeseca ili za konkretnu osobu koja dođe. Ono što definitivno trebamo napraviti je nekako sustavno rješenje da mlade ljude iz tih sredina prvo motiviramo da idu na zdravstvene studije ili u zdravstvene škole, a s druge strane kad završe da se vrate u te sredine. Problematičan je i nesrazmjer birokratskog trajanja specijalizacije i stvarnog trajanja specijalizacije. Trenutno nema ni jednog natječaja za stalno. Sad s jeseni se spremamo za natječaj za specijalizacije i obiteljske medicine i svih drugih specijalizacija. Ono što je stalno
najveći problem je Makarsko primorje, otok Hvar i otok Vis. To su jednostavno neuralgične točke gdje dom zdravlja nema osiguran smještaj, domicilnog stanovništva nema, a ako lokalna samouprava nešto sufinancira, onda se neko javi od ovih što ste spomenuli, ako ne sufinancira, onda jednostavno imamo problem kako osigurati zamjenu za trenutno nedostajeće kolegu. To nisu stalna radna mjesta, znači zapošljavanje na neodređeno, to je zapošljavanje na određeno u nedostatku kolega koji su na bolovanju ili na godišnjem. Očekuje se da će kroz 5 godina veliki postotak liječnika primarne zdravstvene skrbi otići u mirovinu, a upitno je hoće li se dovoljan broj liječnika specijalizirati kako u sljedećim godinama nedostatak liječnika ne bi bio još i veći.